Svečana sjednica prigoda je za zbrajanje rezultata. Prošla školska godina završila je jednako dobro kako je i ova počela. Medicinska škola i ove godine bila hit među osmašima, zadovoljan je ravnatelj Alen Vukelić. Prošla godina, školska godina je vrlo izuzetna bila i to nam potvrđuje upisi gdje smo imali oko 1500 prijava na naših 168 mjesta. Na današnji dan slavi se 71. obljetnica početka rada škole za medicinske sestre. Ponosni na svoju dugu i uspješnu tradiciju s jedne strane, zabrinuti za budućnost svojih učenika s druge. U Hrvatskoj kronično nedostaje medicinskih sestara i općenito medicinskog osoblja, no uvjeti su nikad lošiji. Odlazak medicinskih sestara u inozemstvo sve je češći. Mislim da moramo reći da je zdravstvene ustanove bi ih trebali motivirati sa povoljnijim uvjetima rada, dakle da ih zaposle na neodređeno i da s time poboljša jedan status kada se zaposle. Pogotovo medicinske sestre koji strašno puno fali, ali gotovo sva naša zanimanja su dražena. Dakle, motivacija je nešto što utječe na njihov odlazak sad u zajedničku državu, to je Europska unija. Edi Vučić, smjer medicinski tehničar, upisao je prije 5 godina. Motivi su mi primarni bili da završim školu i sad da se upišem na dobar fakultet i da stvorim neke temelje za daljnji život. A daljnje temelje za život Edi će nastaviti u medicinskoj struci, planira upisati medicinski fakultet i bude li sve prema planu ostati u Hrvatskoj. Za sad namjeravamo ostati, još nemam planove za ići van, ali za sad namjeravamo ostati. Edi je danas nagrađen kao najbolji učenik škole, a uz njega za školske uspjehe nagrađena su još dva učenika te troje profesora. Jedna od njih je i Nensije Araminčić. Danas je promovirana u zvanje profesora savjetnika. U školi radi 27 godina. Škola napreduje, škola raste i po broju programa. Preselili smo se na novu adresu i dalje smo aktualni na tržištu cijele Europske unije. Djeca se uspješno upisuju, naročito na stručne pripadajuće studije po vertikali i ja mogu reći da sam ponosna. Ja sam nekoć bila i učenica škole. Tako da je moje srce veliko, pogotovo u ove dane. Interes učenika za smjerove medicinske škole potvrđuje da se u školi kvalitetno radi. Učenici će lako do posla jer trenutno Hrvatskoj nedostaje više od 10.000 medicinskih sestara. No s obzirom na uvjete rada koji su sve lošiji, a europsko tržište sve privlačnije, pitanje je tko će od ovih učenika ostati raditi u Hrvatskoj.